Da li se neko sjeća onog mirisa krofni iz djetinjstva i onog osjećaja dok ih čekamo skupa? Danas ću pokušati da vas vodim na jedno malo putovanje kroz vrijeme i pravo tamo gdje te uspomene spavaju u nama. Ostanite sa mnom i naučite kako napraviti prave krofne, koje u ovom slučaju nisu samo desert, već nešto više od toga. I baš kao što naslov kaže, krofne koje pričaju svoju priču. U jednu veću zdjelu ubacujemo 400 ml mlijeka. Gledajte da vam bude mlijeko toplo, ni u kom slučaju vrelo. Odmah zatim dodajemo 14 grama, odnosno 2 kesice kvasca i jednu supenu kašiku sitnog šećera. I miješamo. Ništa ne čekamo, odmah ubacujemo pola količine od 750 grama bijelog brašna tip pesto. Direktno u brašnu ubacit ćemo još jedan prstohvat soli i miješamo kašikom. U ovu smjesu ćemo dodati još 50 ml ulja, stavit ćemo 2 jaja i naravno istresamo ovu smjesu. Dakle, jaja će dati onu prepoznatljivu boju krofnama. Idemo ostatak brašna, nećemo naravno cijelo brašno, postepeno ćemo dodavati. Nastavljamo miješanje rukom. Sad ćemo posuti brašno po radnoj površini i naravno tijesto ćemo nastaviti miješati na radnoj površini. I evo, nakon 10 minuta stavit ćemo ga jednu zdjelu, prekrićemo ga krpom i sačekat ćemo 20 minuta pa se vidimo. I evo, nakon 20 minuta ono je uduplalo svoj volumen, stavit ćemo još malo brašna, malo ćemo ga još premijesiti i razvaljat ćemo ovu kuglu tijesta na nekih 1,5 cm do 2 cm. Nisam našao ništa drugo nego ovako jedan poklopac koji je baš optimalne veličine za ono što meni treba, pa ćemo krenuti da dijelimo ovo tijesto na jednake dijelove. Ovaj višak tijesta nećemo naravno baciti, nego ćemo ga ponovo preraditi i od njega napraviti još dodatno par krofni, tako da se ništa ne baca. Ove krofne ćemo ostaviti ovdje nekih 20 minuta, pokrit ćemo krpom, taman dok nam se ulje za pečenje ugrije. Znači, bitno je ova strana što je bila odozdo na krpi ide gore. Kad ih tek ubacimo, poklopit ćemo ih poklopcem na 2 minute. Kakav miris? Ovaj miris, žao mi je što ga nosite, ali vraća u djetinjstvo 100%. Kad smo krenuli, nećemo ih pokrivati da narastu onoliko koliko treba. Evo, vadimo ove naše krofne, one su već fino pečene. Malo ćemo ih ovdje ocijediti, okapati i staviti na tanjir kojeg smo obložili papirom da upije višak ulja. Evo, krofne su jako lijepo ispale. Sve što smo od njih očekivali dobili smo ovaj prsten, dobili smo boju. Sve smo dobili što smo htjeli. Idemo dalje. Pišite mi u komentarima kako vam se svidio recept, kako je vama uspjelo, kako su vama krofne ispale, pa da podijelimo iskustva zajednička. Nadam se, ako budete slijedili ove upute, da ćete dobiti još bolje nego što i ja. A ja ih, boga mi, ne bi mijenjao. Moje su super. Možemo se takmičiti. Kome ispadnu bolje, nek se slobodno javi. Evo, dragi moji, naše krofne su gotove. Za sami kraj ćemo ih malo posuti šećerom u prahu da dobiju onaj pravi izgled.